U ostalom, braćo moja, radite se u gospodinu. Pisati vam jedno, te isto meni nije dosadno, a za vas je sigurnije. Postoje mnogi dragocjeni dijelovi pisma za koje mislim da su vrlo važni za život vjernika, ali danas mislim da je naročito bitna palova poslanica crkvi u Filipima. Palovi piše u kasnijoj fazi svoje kršćanske službe. Tako što je obišao dobar dio tadašnjeg rimskog carstva pronoseći poruku Kristove evanđelja i nakon što je prošao kroz same Filipe pred nekih deseta godina, tamo ga je gospod moćno koristio te je započeo crku Božju u tome gradu. On se nakon nekih deset godina nalazi sada u rimskom carskom pritvoru radi te iste misije. Inače, Filipi kao grad su zapravo kolonija, Rim izvan Rima, grad kojega je sami Rim izgradio da bude svjetionik Rima i rimske kulture i rimskog utjecaja na osvojene krajeve i narode. U ovaj grad su se mahom naseljavali bivši uspješni častnici rimskih legija, koji su radi prenapućenosti samog Rima obično odlazili u mirovinu sa počestima Rima, kao što je rimsko građanstvo, sa misijom da i dalje pronose misiju Rima kao kolonije na okolni kraj pavao je imao izvrstan odnos sa vjernicima iz ove zajednice on je bio obilježen sa ne samo teoretskom nego vrlo praktičnom brigom i konkretnim davanjem sredstava za ovoga putujućeg apostola isusa krista no u ovome trenutku kada je njihov prijatelj i suradnik njihove vjere u velikoj nevolji pavao im piše pismo sa nekoliko svrha Prvo, da im se zahvali za konkretnu novčanu pomoć donesenu od strane Epafrodita, da im objasni zašto je on zakasnio, isto tako da im objasni zašto da se ne brinu za njega jer je situacija u kojoj se trenutno nalazi je Bogu na slavu i da se kroz ovu nevolju koja je još više proširilo to zašto je došao i u njihov grad, a to je širenje evanđelja. No glavni razlog je taj što je do njega stigao izvještaj koji ga jako zabrinuo, a vjerujem da je taj razlog čak i nakon 2000 godina prisutan u našim zajednicama. Ovaj razlog nama danas koji živimo u toj hiperindividualističkoj kulturi i društvu se čini da nije baš nešto jako bitan, ali za Pavla je od kritične važnosti za njihovo kršćanstvo i za duhovni rast individualizam se prelio i na mnoge naše vjernike pod raznim utjecajima kulture i društva u kojem živimo, ali i pod utjecajem čak nekih teoloških pravaca kao što je to pijetizam. Ovaj način razumijevanja duhovnosti i kršćanskog života snažno naglašava naš osobni odnos sa Kristom kao skoro pa jedini važni element naše duhovnosti, gdje je opće taj izraz odlazak u crkvu ili zajednicu, odnosno točnije u crkvenu građevinu, ima primani cilj da se ohrabrimo, da nešto naučimo kako bismo dalje mogli biti bliski u svom osobnom odnosu sa spasiteljem da u istinu stvarno postoji element našeg osobnog hoda s gospodinom, prava istina da mi nismo spašeni kako bismo hodali sami, nego isto tako važan element je da hodamo sa braćom i sestrama u zajedništvu. I upravo kroz to bratstvo nam je rasti uspoznaj duhovnoj zrelosti i u kršćanskom utjecaju na okolinu iz koje nas je gospodin spasio No postoji jedan problem sa zajedništvom, naravno. Ono što mislimo i ono što vjerujemo, u zajedništvu moramo prakticirati. Upravo je to poligon u kojima se i treniramo i osnažujemo za kršćanski život. Ne samo kroz posjećivanje bogosluže jednom tjedno, nego u jednoj velikoj mjeri kroz stvarni suživot. Naravno, nismo svi pozvani da se uselimo u crkvene zgrade, ali smo pozvani da dijelimo svoje živote sa braćom i sestrama. Da znamo, ali ne u obliku trača, nego da znamo u obliku zajedništva što se dešava u životima naše braće, da nosimo terete jedni drugih i da smo na pomoć utjehu i ohrabrenje na sve moguće i konkretne načine jedni za druge što se desilo u filipima nakon deseta godina ovo je počelo nestajati ono što je žalosno da je u našoj ljudskoj naravi koja je primarno okrenuta primarno nama samima sve više su vjernici počeli gledati samo vlastite interese svoje osobne prioritete crkva je ubrzo postala stratište za trač i za odmiravanje. pa su crkve postala mjesta gdje se samo izražava ne praktična, nego ona grčka, platonska, odnosno teoretska ljubav. Zbog toga je bilo narušeno zajedništvo. Pavel koristi čak terminologiju spasenja u ovoj poslanici da im pokaže važnost zajedništva kao dio rasta u tome istom spasenju i kao glavni način svjedočenja okolini u kojoj se kao crkva nalaze drugim riječima crkve nisu pozvane da budu te zatvorene enklave usred kaosa nego upravo kako Pava u posljedice kaže 2.14 sve činite bez mrmljanja i okljevanja da budete besprekorni i čisti djeca Božja neporočna posred poroda izopačena i lukava u kojem svijetljete svijetla u svijetlo ne mimo ne pokre, nego Pavao kaže nego usred kako su recimo okolni narodi u starom zavitu trebali vidjeti tko je bog židova, Jahve. Bilo im je, znamo, zabranjeno raditi bilo kakve prikaze tog Boga, nego kroz dvije vidljive stvari su mogli vidjeti. Kroz hram, odnosno kroz žrtveni sustav, a drugo kroz način kako su židovi Mojsijem zakonom imali definirane odnose i društvo, na koji način su provodili pravednost, kako su se odnosili prema siromašnima, kako su štitili pojedinca i najvažnije kako su se obhodili jedni sa drugima. U Novom Zavijetu to se nije promijenilo. Kako bi ljudi danas trebali vidjeti tko je kakav Krist? Tako da ga crtamo po zidovima, da izrađujemo predivne skulpture? Ne nužno. Ne, nego da ga mogu vidjeti upravo da dođu u našu sredinu i vide ga kako se ophodimo jedni s drugima, kako se poštujemo kako nosimo terete jedni drugih. Naravno, nama je ostavljena riječ Božja kao svjedočanstvo, kao uputa instrukcija, kao izvor informacija, no stvar nestaje na tome, mi smo ta kolonija, kao što su bili ovi rimski umirovljeni vojnici, dakle, bili smo, oni su bili građani centra svijeta, odnosno Rima. Tako smo i mi u ovoj koloniji, možda jesmo građani, ali nismo samo građani Republike Hrvatske, nego tog grada koji tek dolazi. Toga, te stvarnosti koje se zove krajstvo Božje. Mi smo vizualna reprezentacija onoga što je sada nevidljivo. A kako se mi često ponašamo? Vrlo često zbog službe u kojoj jesam se nalazim u prilikama da mogu razgovarati sa ljudima koji nisu dio crkve. Kada ih pitam o kršćanstvu, mnogi od njih svoju glavnu kritiku na kršćanstvo vide upravo u tome kako se kršćani ponašaju. Naravno, slažemo se da je to često jedna jeftina ispreka i da nisu u pravo, ali ipak dovoljno se trebamo osvijestiti da jedan dio toga što govore je istina. Samo pogledajte povijest crkve i vidjet ćete da je to povijest koja je prožeta prijeporima, napetostima, raskolima, svađama. Mnogi, i za to Bogu hvala, kada dođu među nas, tako su mi evo osobno rekli, osjete, recimo, kod nas duh ljubavi, zajedništva. No isto tako, osobno znam za mnoge koji su isto na jednak način otišli iz ove zajednice baš iz tih razloga. Nitko nije imen, imun, pa tako niti mi, Danas su pred nama svi mogući izazovi koji nas prečavaju da ne radimo na našem zajedništvu. O da, na njemu se mora raditi. Ono nije samo tako. Ono se ne dešava samo tako. Ako je Palova omiljena crkva imala taj problem, dok je apostol još bio živ, niti deset godina njenog početka, zašto bismo mislili da smo mi imuni na isti izazov našeg zajedništva i pozivili da budemo upravo ta kolonija koja širi vrijednosti kraljestva Božjega u svojoj okolini? Ja nikako ne želim pretencijozno probati odgovoriti na sva pitanja i dati sve odgovore na ovo važno pitanje, ali želim nas uvesti u dio posljedice koje je Pavao, možda malo iznenađujuće, govori o jednom lijeku za ovu opaku bolest koja preti svakoj kršćanskoj zajednici. Nakon uvodnih riječi te nakon osješćivanja vjernika da se kao i on, tako i oni nalaze u jednoj daleko većoj stvarnosti koja se naziva prodor evanđelja u ovaj svijet, ovo ovaj je prvo poglavlje, nakon što im u drugom poglavlju daje prvo važno načelo zdravog zajedništva, a to je da treba imati poniznost, uvažavanje, prepoznavanje jedni drugi kao sudioničara vječnog života, davajući primjer, možda najuzvišeniji ne možda, nego najuzvišeni primjer, a to je primjer Krista, pa nakon toga njegovog suradnika Timoteja i njihovog sugrđana Epafrodita, Pavo, ako ga ne čitamo u kontekstu, piše možda pomalo iznenađujuće riječi u trećem poglavlju. Kaže opet, u, u ostalom, braćo moja, a radojte se u gospodinu, pisati vam jedno te isto meni nije dosadno, a za vas je sigurnije. Vjerujem da smo sve čuli čitanje i tumačenje ovog teksta mnogo puta. Obično, radi te naše hiperprivatizacije i individualizacije, naše primarno razmišljanje je o našoj osobnoj ispunjenosti, osobnoj radosti, kao nečega što želimo imati sve više u svome vlastitom životu za vlastito ispunjenje no to nije poanta radi koje pavao piše ovaj redak on ga upravo piše u kontekstu vidimo kako bi im dao možda i najvažniji lijek za zdravo zajedništvo prvo da odgonetnemo što znači radovati se obično kada čitate biblijske komentare možete naći značenje ove riječi kroz kontrast na riječ veseliti se što pak znači veseliti se veseliti se znači biti u nekom dobrom emotivnom stanju kada su vanjske okolnosti oko nas povoljne dobre kada nas vesele kada nam ide kada smo okruženi sa dragim prijateljskim ljudima kada imamo šta za jesti kada surfamo po naravno ne čitamo vijesti kada idemo na utakmicu kada gledamo koncert i tako dalje dakle zajedničko svim mojim povodima za veselje su vanjski čimbenici povoljni u našem životu. Radost se razlikuje u tome što je uporište za nju su ta unutarnja intrinzična uvjerenja, vjerovanje, vrijednosti i sl. Drugim riječima, jednostavno rečeno, radost ne ovisi o našim trenutnim vanjskim okolnostima. Zašto Pavo toliko puta spominje radovanje u kontekstu zajedništva? Pavo pretpostavlja da nam je odgovor očit, Zajedništvo ne možete imati bez radosti, barem ne duže od jednog sata tjedno. No problem je da u crkvu često dolazimo kako bi se ohrabrili jedni s drugima, što je dobro. Ali problem je da kada najđemo na braću koji se ili prave da su sretni sa onim poznatim smješkom kojeg svi nabacimo kad uđemo kroz ulazna vrata ili smo zapravo iskreni jedni sa drugima pa najđemo da su i drugi u sličnim problema kao i mi. Često smo zbunjeni. Kako ćemo se onda stvarno radovati? kada ne nađemo taj oslonac za radovanje jedni u drugima, tada malo pomalo često skliznemo u apatiju te se sve više udaljavamo premda smo u istoj prostori jedni u drugi. Tako onda često poslušamo na kraju u crkvi program, propovjed, malo pijamo, popričamo s nekim poslije o nekim zapravo neutralnim stvarima, poslije, ali onako kratko i onda se vratimo natrag u svoje živote. Da kada se stvarno radujemo, tada dolazimo biti zajedno, ne gradeći svoju radost jedni na drugima, na vanjskom tom okruženju. Tada na neki način zapravo trebamo doći oslobođeni jedni od drugih, tek tada možemo služiti jedni drugima i uživati u zajedništvu. Ovo je dobro mjesto da se preispitamo kako mi stojimo sa veseljem, odnosno radošću. Ovo nisu nikakvi epiteti savršene osobe. Kao prvo Pavo kaže radujte se. Ovo nije neki magični duhovni trans koji nam se desi kada smo duhovni. Pavao piše kao imperativ, kao zapovjet, To podrazumijeva da radovanje nije čin emocija. Kako se osjećamo, to bi inače bilo veselje. A radovanje je čin naše volje. A kakve to veze ima opet, još jedan put sa našim kršćanskim zajedništvom? Ima apsolutno sve veze. Da li ste nekada bili uz radosnu osobu? Vjerujem da jeste. Možda i sada sjedite uz radosnu osobu. Pitanje je. Da li ako vidite i osjetite da je netko radostan, da li biste željeli provesti još malo vremena sa tom osobom? Pa tko ne bi? Radosni ljudi imaju jedan problem. Imaju tendenciju ne gledati samo na probleme. Oslobođeni su te silne potrebe da sve kritiziraju. Zašto? Jer im ta okolina ne uvjetuje kako će se oni osjećati i da li će se radovati. To su ljudi kojima je čaša upravo napola ne prazna, nego puna. Postoje mnoge stvari koje radosna osoba, recimo, kod nas može smetati. Glazba je glasna, ovi pjevači opet nešto krište, hladno je tu, niste mogao naći parking pola sata ili sam ga platio 30 kuna za dva sata. Lista je beskonačna. Vidite, radosna osoba nije slijepa. Ona je isto tako platila 30 kuna za parking i dura onu glasnu gitaru napred ili tralju propovjed. Ali ta osoba, kako kaže ona naša pjesma, je stavila pravu stvar na pravo mjesto. Pavo gradi priču o ovoj posljednici sve do četvrtog poglavlja gdje će na direktan način adresirati problem zapravo sukoba u crkvi i onda opet tamo ponoviti jednu te istu stvar i to dva puta. Radujte se u gospodinu uvijek, ponavljam, radujte se. Blagost vaša neka je znana svim ljudima, gospodin je blizu. Vidite, radost je ljepilo zajedništva. Radost doslovno djeluje na način kako naš mozak funkcionira. Koje hormone luči? Radost je nešto što nas čini da smo, kako Pavo kaže, blagi. Da smo mili. Zapravo da je lijepo biti s nama. U trećem pogledu Pavo nas vodi kroz razmišljenje što on smatra da je to unutarnje uporište za našu radost. Radost mora imati svoje uporište. Neće bi to bilo stanje ludila, nego mora imati razlog uporišta. Ono što će nama biti izuzetno teško je da nećemo stići baš u sve detalje ovoga trećeg vrlo gustog i intimnog poglavlja, nego ćemo se otaknuti osnovnih principa. A ja se nadam i molim da ćete kasnije i sami još dosta promišljati i čitati to poglavlje. Dakle, odmah nakon ove zapovjede da se raduju, Pavo ih upozorava na prvog neprijatelja koji može biti opasu za našu radost, a to je, pa jeste sada, kriva teologija. Ovi psi krivi radnici ili takozvani osakaćenost su bile ljudi s kojima se pavao borio od početka prodora evanđelja među pogane najkraće ovi kako ih neki zovu judajzer ili požidovatelji su često išli po crkvama koje je mahom započeo sam pavao i govorili su vjernicima da nije dovoljno da samo povjeruju krista nego da bi bili savršeni moraju prihvatiti cijeli židovski zakon točnije moraju se obrizati vršiti ceremonijalna čišćenje i tako dalje Zajedničko svim mojim stvarima je da su dodatak na ono što danas razumijemo da je evanđelje Krista Isusa. Vidite, kada dodate bilo što uz Krista, što je potrebno za spasenje, gubite samo svrhu kršćanskog nauka o spasenju. Mi nekada smatramo da je ta teologija razvijena za teologe, no nažalost ona i tekako može napraviti ogromnu štetu među vjernicima zbunjujući ih i odvlačići ih od Krista. I to ona često na vrlo suptilan način, ne govorići im da se odreknu Krista, nego ako su sada vjernici, onda moraju i sad šta još moraju, još to, to i to. Kristovo evanđelje je takvo da nas poziva da se okrenemo od sebe. Svoj dostignuće na svim područjima života, čak i na moralnom i vjerskom, ono tipa postim svaki tjedan, idem redoviti u crkvu, čitam Bibliju svaki dan. Po pitanju onoga što je temelja, to je naše spasenje, jedino na što se možemo osloniti i biti sigurni je naš spasitelj Isus Krist. Naša sigurnost je u njemu. Palova sigurnost za spasenje vjernika u Filipe je bila očita. U 1.6. on kaže, uvjeren u ovo, onaj koji je u vama dobro dijelo, dovršit će ga do dana Krista Isusa ovo je prva opasnost za našu radost da dodajemo ičemu značenje po pitanju spasenja osim kristu a naročito našim nekim zaslugama našoj religioznosti ljudskosti moralnosti ili bilo čemu sličnomu. ili kako bi pavao u trećem stihu rekao ne pouzdajmo se u tijelo nego i pazite sad termina kaže mi se dičimo kad razmišljamo o spasenju jedino kristo ja se sjećam osobno prije jedno šest godina sam upoznao jednu osobu kojoj sam prije duboko joj se divio jednog od najboljih hrvatskih gitarista, a sami znate koliko ja volim gitare. Ja sam bio toliko sretan radi toga da sam u početku svim se prijateljima hvalio s time da mi je taj čovjek postao bliski prijatelj. Do te mjere da kada god bi se našao sa bilo kim, ja sam na razgovor gledao kao na besmislene, sve dok nisam imao malo prostora da nam pomenem kako sad poznajem toga i da mi je on friend. To je bio znak da sam se dičio sa tim čovjekom. Bilo koji razgovor koji bi imao sa drugima bi ja bi govorio o njemu pavo nastavlja postoji još jedna stvar koja može zatrovati radost to nije samo ovo to je moja povijest na dva načina prvo da smatramo da smo toliko griješni da se osjećamo nedostatni ljudi znaju često izazvati spasitelje obratiti se ali nikad se ne razračunaju sa svojom prošlošću starim ranama oštećenim odnosima to je ono što zapravo u stvarnosti formira kako se danas ponašamo Krist je svojom žrtvom ponio sve naše prijestupe. Došao je donijeti izlečenje za sve rane i buduće i prošle. Istina je, ne liječe se sve rane preko noći, za neke stvari treba vremena, ali činjenica je da je Isus umro za sve naše grijehe. No pa ovdje govori o drugačoj povijesti, o onoj plemenitoj, vjerskoj, uzornoj povijesti. Od četvrtog šecu stiha on navodi kakvog je samo on bio religijskog pedigreja. Na kraju ovaj opis završava s time da što se tiče pravednosti, a ja za njega je to bilo jako bitno, mogao je biti prozan besprikoran. Nikakve mane na njemu nije bilo. Standard kojeg si on postavio po pitanju zakona, on ga je ispunio. Nekada nas naša vjerska pozadina može činiti toliko suptilno duhovno bahatima da smatramo da smo sve ovo zaslužili svojim trudom. Kakve li kratkovidnosti, jer Boži standard, kada bi ga probali dosegnuti vlastitim naporima, je nemoguć za postići. Zato jer je standard savršenost. Zašto nam je Krist onda zapravo daje ovaj standard pravednosti da nas ironično malo privuče sebi? Pavel svača da gledajući u što je uvijek opasno za radost u gospodinu, on se po pitanju pravednosti uspoređivao sa ljudima, a ne s Bogom. To je prošlost i ona i kako može uvjetiti kako ćemo gledati na sebe u sadašnjosti i da li ćemo se radovati. Kaže, ali ali što mi god bijaše dobitak, to poradi Krista smatram gubitkom. Što više, čak sve gubitko smatram zbog onoga najizvrsnijeg zbog spoznanja Isusa Krista, gospodina mojega, radi kojega sve izgubih i otpadom smatram, da Krista steknem i u njemu se nađem, ne svojom pravednošću, onom od zakona, nego pravednošću po vjeri u Krista, onom od Boga na vjeri u temeljenoj. Kada je raščistio svoju povijest, pao je slobodan drugačije gledati na sadašnjost. Sada sam se, i sad govori, našao u Kristu. Sada sam ga počeo spoznavati. Sada pojmanje pravednosti više ne dobivam mjerenjem vlastitih dostignuća, nego koliko se pouznajem u Krista. Za njega Krist više nije jedna teoretska figura, osoba iz povijesti kao što mi danas upoznamo ljude tako što čitamo o njima, nego on smatra da je sada njegov život ne da saznaje tko je Krist, nego da ga upoznaje. Ovako upoznavanje pretpostavlja odnos. Do sada Pavo je znao puno o vjeri. Znao je očito jako puno o vjerskim propisima, ali sada je upoznao onoga koji je iz vjere. Stvarno je upoznao vjeru. Njegovo uporište se sada promijenilo. Pavo iz ove činjice definira svoju sadašnjost. Pitanje za nas je kako mi definiramo svoju sadašnjost. Što je naš život? Pavo ovdje ne govori o smislu svog samovjerskog života. On govori o tome što je značaj njegovog života u cijelosti, u njegovoj cjelini. Za Pavla Krist i činjenica da je u njemu je promijenila u potpunosti sve. Ova spoznaja, recimo njegove nadbočne pobjede nad smrću što priča kroz uskrsnuće, je toliko stvarna da se Pavo ne boji niti nevolje u kojima se trenutno nalazi s obzirom da je bio na suđenju pod pretnjom smrtne kazne. Ono što nas može iznenaditi isto tako, da Pao ovdje ne govori o nečemu ovome kao završenoj priči, nego kao priči koja je tek počela što se tiče upoznavanja, mi često kad govorimo o Kristu i obraćenju, govorimo kao o nečemu što je završeno. Pavel je rekao da se dići Kristom. Spomenuo sam onog svog prijatelja kojim sam se ja dičio. Razlika između njega kao čovjeka i Krista kao Spasitelja je ta da što sam više provodio vremena sa svojim novim prijateljem, to sam sve dublje shvaćao koliko je on isto kao ja nesavršen. No zanimljivo kod Krista što njega više upoznajemo, za razliku od bilo kojeg čovjeka šokiramo se da što ga više upoznajemo, to nam postaje bolji, ja bih čak rekao zanimljiviji i bliži. Pavel je toliko oduševljen sa ovim da ovo piše nama za primjer i nešto što kaže da ne čudi zašto sve od prije koliko godin pozadno bilo sada smatra smećem. on se ovdje ponaša kao građanin drugog grada, kao građanin neba, građanin krajstva Božjega. Zato i ne čudi da je mogao napisati radujte se. To je moguće, stvarno je, kada se prestanemo oslanjati na postignuća, na stvari koje nagriza rđa, na novac kojeg izjeda očito inflacija, pa čak i ovaj fizički život koji doživi svoj vrhunac sa 30, a onda više manje sve isprdo. Ako bismo bazirali svoju radost na svojoj okolini, na svojim trenutnim naporima i postignućima, ili onome što imamo u ovome svijetu, nikada nećemo biti radosni. Posljedično, gotovo će biti nemoguće imati zajedništvo jedno s drugima. No ostaje nam možda i najvažniji utjecaj na našu radost. A to je kako gledamo na budućnost. Budućnost je povezana sa svim onim pitanjima kuda idem, koja je moja svrha ovdje, koji je značaj mog života. Kaže Pavao, braćo, ja nip što ne smatram da sam već dohvatio. Jedno samo što je za mnom zaboravljam, za onim što je predamnom prežem. K cilju hitim, k nagradi višnjeg poziva Božjeg u Kristu Isusu. Naša je pak domovina na nebesima odakle iščekujemo Spasitelja gospodina našega Isusa Krista snagom kojom ima moć sve sebi podložiti, on, on će preobrasiti ovo naše bjedno tijelo i suobličiti ga tijelu svojemu slavnome. U ovo moderno doba mnogi ljudi ne samo da nisu radosni nego pate od depresije. Jedan od temeljnih razloga je naročito recimo znam za sebe kod muškaraca mojih godina je taj da im nedostaje životna svrha osim što servisiraju život, obitelj, poslodavca, ne postoji nekakav osjećaj da život baš ide nekamo. Ono što je zabrinjavajuće je kada pitam mnogi vjernike koje svrha njihovog života ili njihovog obraćenja, vrlo često ne dobijem nekakav baš konkretan odgovor, osim onih tipičnih odgovora, pa ne znam da sam spažen, da kad umijem da idem kod Krista. Ali vidite, ako te činjenice ne povezujemo sa svojim vlastitim životom, ovo očekivanje umjesto da rađa radošću rađa apatijom pavao smatra da kako bismo se mogli radovati moramo imati u našem spasenju izazov svrhu i cilj pavao ovdje koristi sportsku ilustraciju o sportskim igrama onog doba da biste se mogli natjecati morali ste imati državljanstvo odnosno građanstvo recimo rima da biste se kvalificirali Mnogi čitaju ovaj odlomak, inače kao odlomak u kojemu Pavao govori o tome da se utrkom postiže građanski status, odnosno očito da se zavređuje spasenje. No to bi bilo u kontradikciji sa svime što je rekao spasenju koje se isključivo stječe vjerom i pouzdanjem u spastelja kojim se dičimo. No kao slobodni sad građani možemo se natjecati. Mi više ne moramo trčati da bismo nešto zaradili, nego zato što smo slobodni želimo sudjelovati u utrci. Naravno, ovo je samo ilustracija. Razlog što želimo trčati u trci je zato što smo svjesni da premda smo spašeni, mi nismo u svom konačnom stanju. Za razliku od Pavla koji je o sebi i o prošlosti govorio da je dosegnuo status pravednosti, mi kao i on govorimo na isti način. Kaže, braćo, ja nipošto ne smatram da sam već dohvatio jedno samo što je za mnom, zaboravljam, a za onim što je predamnom prežem. Činjenica da gledamo naprijed znači da kršćaninu cilj, odnosno budućnost, upravo radi suprotno od nekog prosječnog čovjeka. Prosječan čovjek definira svoju sadašnjost kroz prošlost kako bi možda ostvario budućnost. Kršćaninu koji je svjesan da ide nekamo, ta budućnost definira sadašnjost koja onda mijenja način kako gledamo na svoju prošlost. Kršćanin nije naravno pozvan na amneziju, niti stvarno možemo zaboraviti prošlost. Ali u svjetlu onoga kamo idemo, naš pogled na povijest je da iz nje možemo nešto naučiti, ali ona, ali ona nas na nikoj način ne smije uvjetovati, uvjetovati kako ćemo se ponašati i kako ćemo razmišljati. Vozači, recimo utrka u kočijama, su se mogli i trebali su se na djeleću okrenuti osvrnuti iza da vide gdje je ko, ali bilo kakav duži pogled na ono što je iza njih bi imao moguće velike posljedice jer bi zakasnili sa ulazkom u naredni zavoj. Umjesto toga Pavo koristi riječ k cilju hitam ili prežem se. Doslovno ova riječ, ovu riječ su Grci koristili u opisivanju onoga što recimo lovac radi dok naganja svoju lovinu. Sa fokus, sva energija, stras su usmjereni ka tom cilju. Ovo nije onako pasivno promatranje života ili lovine, filozofsko uzdizanje, nego aktivna angažiranost, proaktivnost i preuzimanje inicijative. Pavel kaže, ako želite imati duhovni život koji vam donosi radost, tada se morate uključiti sa istom strašću kao i ovaj lovac dok lovi svoju lovinu. A pitanje je, što je točno vaša utrka? Svatko kaže Bože riječ ima svoju utrku koju je Gospod pripremio za svakog od nas. Kako ćemo saznati što je utrka? Mogli bi puno ovdje filozofirati, ali Pravo, pravo, istina je samo krenite trčati. Bog će svakome pokazati detalje i točno onu traku u kojoj želite i trebate trčati. Izazov rimskih koloni, je bila da su se morali kao građani Rima biti svjedočanstvo uređenosti civiliziranosti rimske kulture pred ovim barbarima. Ne u teoriji, da, da su vjerali u Rim, nego morali su pokazati ka, na način kako su uredili svoj stvarni život unutar kolonije. Pavao se ne libi koristiti tu istu sliku sa riječima nemojte misliti na ovo zemaljsko ili točnije vući svoju vrijednost od vaše okoline u kojoj živite, nego kao građani nebesa, odakle će doći spastilj natrag među nas, živite doslovno dostojno život. Ne Rima, nego nebesa. To je utrka u kojoj se želimo uključiti ne želimo promatrati velikane stribina, nego nas spava, i ovaj Bože riječ poziva da mu se pridružimo. 17. stih, braću, nasljedavatelji moji, budite i promatrate oni koji žive po uzorku koji imate u nama. Samo dinamično i aktivno kršćanstvo koje možemo usporediti utrkom nam može biti uporište za radovanje ako samo sjedimo teoretiziramo i smatramo da nam je dobro ili nije nećemo biti radosni nemamo razloga za radost nego više za apatiju i pasivnost da ponovim pavo nas poziva da kao oni koji trebamo baštiniti spasenje mi smo spašeni kako bismo bili dio božeg naroda jedan od osnovnih sastojaka za zdrav suživot i za zajedništvo je radost. Prava kršćanska radost koja nema uporište u vanjskim okolnostima, nego u unutarnjim uvjerenjima i vjerovanjima vezanim za kakvo smo teologiji izloženi, ono je koja izdvaja Krista kao spasitelja, kao jedinog, dostatnog i dovoljnog za naše spasenje. Dalje, kako gledamo na svoju prošlost, kako definiramo što je naša sadašnjost. I na kraju, kako gledamo na svoju svrhu? A to je da imamo utrku pred sobom koju ne promatramo, nego sudjelujemo u njoj i to se strašu da u njoj želimo pobijediti. Da se istežemo i dajemo cijelim srcem kao sprinteri u ciljnoj ravnini kada daje onaj zadnji atom snage kako bi pobijedili. Sve ovo radimo upravo zato što smo građani nebesa, čiji smo ambasadori ovdje u ovoj okolini, u ovoj zemlji. Na, na koju iščekujemo tog istog spasitelja? I to ne kao nekakvi vukovi samotnjaci, nego braća i sestra koji smo zajedno.